Ekipa volontera iz Bihaća krenula je za Sarajevo gdje će se pridružiti ostalim volonterima humanitarnog udruženja Pomozi Ba te svoj put nastavljaju prema Turskoj kako bi pomogli unesrećenima u teškom zemljotresu koji je pogodio Tursku i Siriju. Elvir Muslić, koordinator humanitarnog udruženja Pomozi Ba za Unsko-sanski kanton, je kazao da udruženje Pomozi Ba i ovaj put organizuje akcije kako bi u skladu sa kapacitetima pomogli ugroženim narodima. Kao i u svakoj prilici, da kažemo ne prilici, organizacija Pomozi.ba se nastoji odazvati građanima, ljudima, zapravo možemo slobodno reći širom svijeta gdje god zatreba, evo to je nažalost evo naša bratska Turska, tako da evo nekako smo se uspjeli izorganizirati u ovo 24-25 sati da krene jedna ekipa Pomozi.ba volontera prema Turskoj, prema najpogođenijim mjestima u Turskoj od ovih potresa. Muslić je istakao da grupa volontera ide iz Bihaća, Mostara i Sarajeva, a zatim će se uputiti prema Turskoj kako bi doprinijeli i pomogli ljudima u potrebi. Poručio je da će podršku i salame prenijeti iz prijateljske Bosne i Hercegovine. Naš cilj je prvenstveno, evo, nastojećemo da kroz desetak dana našeg grada tamo i boravka da doprinesemo što više, da pomognemo ljudima. Mi nismo ekipa koja će ići spašavati iz ruševina ljude, nismo zato nažalost obučeni, međutim mi ćemo djelovati u onom humanitarnom dijelu, odnosno logističkoj podršci. Mi znamo da je ovih dana aktiviran broj na koji su naši građani širom Bosne i Hercegovine mogli donirati svoje sredstva pozivom i evo ovih trenutaka imamo informaciju da je skupljeno preko 500.000 konvertibilnih maraka. Volonteri udruženja Pomozi Ba će stići u mjesto Hataj, jedno od najpogođenijih područja razornim zemljotresom. Prikupit će informacije sa lica mjesta i utvrditi koju vrstu i u koje tačno dijelove Sirije i Turske će isporučiti pomoć narednih dana ugroženim ljudima.